U vrijeme kada je u poljoprivredi sve teže ostvariti željeni rezultat, možda priliku treba tražiti u novim kulturama. Jedna od onih koja se pojavljuje na hrvatskom tržištu i izaziva zanimanje poljoprivrednika je sirak za proizvodnju zrna. Ova kultura namijenjena je prvenstveno u našem slučaju za ishranu stoke, za spremanje smjese, koncentrata, koncentrične smjese za ishranu stoke, no koristi se i u neke druge svrhe poput pekarske industrije za ishranu ljudi, konditorske industrije za industriju alkohola, proizvodnju piva, bioetanola i neke druge svrhe. Međutim, kao što sam napomenuo, nama je najzanimljivije sa stajališta ishrane stoke. Zašto? Zato što je prema svojoj hranidbenoj vrijednosti gotovo identičan kukuruzu. Vrlo sličan, mogli smo kao što sam rekao reći gotovo identičan. Po pitanju proteina vrlo sličan, čak nešto proteinski malo i jači od kukuruza i to je uglavnom razini negdje oko 10%. Upravo je proizvođačima kukuruza zanimljiva ova vrsta sirka. Naime, tamo gdje ne mogu ostvariti željene rezultate s kukuruzom, sirak bi mogao biti bolji izbor. Prvenstveno zbog tipa tala, proizvođači koji imaju vrlo siromašna tla i koji imaju relativno niske prinose u proizvodnji kukuruza. Sa ovom kulturom ćemo zasigurno imati prednost, jer su ulaganja zasigurno osjetno manja, nekakva je preporuka otprilike dvostruko manje ulaganje. S takvim ulaganjima naime moguće je ostvariti prilično dobre rezultate. Mogli bismo ga čak i komparirati onda s kukuruzom na tim područjima, jer na tim područjima ne možemo postići neke zadovoljavajuće prinose kukuruza, pa tako evo i sa ovom kulturom prinos od 5 do 6 tona ne bi smio biti nikakav problem. Također još jedna stvar zanimljiva, možemo ga koristiti u redovnim rokovima sjetve, ali i u postanim rokovima i s tog aspekta će biti još naravno dodatna prednost svim onim proizvođačima koji imaju spomenutu problematiku u proizvodnji. Ono što će proizvođačima biti posebno važno u vrijeme kada su vremenske prilike sve ekstremnije, sirak u zrnu odlično podnosi sušne uvjete. Visoko su tolerantni na sušne uvjete, na visoke temperature i nema nikakvih problema niti u porastu niti u plodnji, baš naprotiv, godemo visoke temperature i toplo vrijeme. Stoga se struka nada da će se proizvođači svjesni uvjeta u kojima rade početi polako prilagođavati i mijenjati navike ukoliko dosadašnje ne daju željeni rezultat. Sirak u zrnu pravi je primjer za takav početak.